Dobar dan. Danas ćemo ponoviti postupke preuzimanja grafičkih datoteka s interneta. Nakon toga učimo pretvorbu istih u željeni oblik. Naputak za rad. Pod 1. Pronaći pomoću web tražilice željenu sliku. 2. Preuzeti je. Obratiti pozornost na zaštitu izvora. 3. Otvoriti sliku u besplatnom uređivaču Irfan View. 4. Pretvoriti je u GIF. U tražilici upišite pojam koji će vas odvesti najvjerojatnije do željene grafike ili do željene slike. U našem slučaju to je Cyber Truck. Nakon pritiska na Enter, pretraživanje kreće i dobijemo prijedloge koji bi nas možda mogli zadovoljiti, pa izaberemo jednu sliku ili možemo izabrati isključivi prikaz slika. Kad ste dobili prijedloge, birajte željenu sliku, znači pregledajte što vas zanima i izaberite jednu od slika koje predlaže rezultat pretraživanja. Nakon izbora slike dobit ćete i neke mogućnosti izbora, pa izaberite ono što vas zanima. U glavnom pregledu vidimo prikaz slike i treba je preuzeti s interneta. Znači, kliknemo desnim dugmetom miša na sliku i izaberemo spremi sliku kao. Dobit ćemo prijedlog koji možemo prihvatiti obzirom na to gdje želimo spremiti željenu sliku. U ovom slučaju slika ima svoje ime i ima svoj oblik, PNG. Prihvatimo to ili preusmjerimo spremanje ili preuzimanje u drugu željenu datoteku. Mi ćemo prihvatiti. Kad ste dobili prikaz uspješnog preuzimanja, možete izabrati prikaži u mapi. Vidimo da se datoteka preuzela i mi možemo s njom nastaviti dalje raditi. Ukoliko želimo, možemo je otvoriti. Pri tome moramo paziti koji program ili koja aplikacija će je otvoriti. U našem slučaju otvorit će je besplatni preglednik slika, ali i aplikacija s kojom možemo promijeniti oblik naše slike u neki drugi. Naša zadaća je pretvoriti je u GIF. Dakle, kliknemo dva puta i Irfan View bi trebao preuzeti, to jest otvoriti željenu sliku. Moramo napomenuti da je obavezno pratiti je li neka slika koju preuzimate sa interneta zaštićena. Ukoliko je, onda ne smijete tu istu sliku rabiti u vašim uracima koje ćete objavljivati na internet. Pogledajmo gdje možete pronaći informacije o Irfan View aplikaciji. Kliknemo na Help u sučelju Irfan View-a i izaberemo About Irfan View. Dobit ćete podatke o aplikaciji. Ukoliko kliknete na Visit Irfan View homepage, ona će vas odvesti do početne stranice
aplikacije InfanView. Zatvorimo i kliknemo na klik i možemo nastaviti dalje raditi. Krećemo u sljedeći korak, imamo sliku koju smo pronašli, želimo promijeniti njezin oblik. Kliknemo na File, izaberemo Save As i dobijemo dijaloški prozor kojim određujemo gdje želimo nešto spremiti u neki drugi oblik. Znači, pretvaramo izvorni PNG u GIF oblik slike. Spremi u obliku GIF. Naravno, možemo izabrati i neki drugi format koji InfanView može obraditi. Spremimo sliku na mjesto u mapu gdje želite sačuvati tu istu. Ja ću i preimenovati istu sliku u kamion. GIF više ne trebamo pisati jer će se on automatski definirati sam. Spremimo sliku i zatvorimo InfanView. Ukoliko pogledamo, znači sliku koju sam otvorio pomoću InfanView-a u mapi preuzimanja, pretvorio sam iz PNG u GIF oblik, ali sam također spremio tu istu sliku na drugo mjesto. Zatvorite mapu preuzimanja, možete zatvoriti i web preglednik. Kao što vidimo, ako pogledamo mjesto gdje smo spremili datoteku, to je odrađeno i imamo novu sliku kamion.gif. Krećemo dalje u naš postupak koji znači da želimo promijeniti možda veličinu slike. Ukoliko otvorimo tu istu datoteku, otvorit će također InfanView i vidimo da je manje više oblik ili definicija ili svojstva slike je isti, znači oblik je isti, međutim veličina slike u ovom novom formatu ili obliku GIF mi ne odgovara, želim je promijeniti. InfanView nam to dozvoljava. Kako bismo ovu radnju obavili, kliknemo na Image i dobit ćemo mogućnosti koje nam InfanView kao aplikacija daje. Izabrat ćemo mogućnost ili opciju Resize Resample. Znači, kad otvorite Resize Resample dijaloški prozor, ovdje imamo mogućnosti koje su nam dostupne kao predefinirane veličine ili možemo sami odrediti novu veličinu. Vidimo da je širina ili width je 1280 piksela, a height je 640 piksela. Zbog jednostavnosti mi ćemo samo izbrisati nule, tako da dobijemo novu veličinu 128 puta 64 i prihvatimo OK. InfanView je pretvorio sliku u malu sličicu koju smo odredili u prethodnom koraku veličinu. Kako bismo spremili tu novu sliku, kliknemo na Save As i dobit ćemo otvoren dijaloški prozor. Dobro je napisati novo ime, kamion smanji ili kamion smanjeni, kako god vama odgovara. Spremimo i završili smo naš postupak koji smo najavili na početku ovog videa.
Hvala na pažnji.